Istini za volju, kada Dinamo nastupa u predkolima euro natjecanja, malo iskusnijim sportsko-novinarskim liscima, kažemo tako, adrenalin je pod kontrolom. Ne, nije indiferentnost, da pače pohvale klubu koji godinama sustavno sjajno radi, da u ovim baražnim kolima stvarno izgledaju kao vrlo ozbiljna evropska momčad. Omonija s Cipra je mučila našeg prvaka, ali samo prividno. 60 minuta rekli bi ničega, a onda šah mat u par minuta za mirni odlazak na Cipar. Na uzvrat, podsjećamo, protiv ekipe koja apsolutno ima glavu i rep. Napravili smo što smo si zadali prije utakmice što se tiče rezultata i mislim da možemo biti zadovoljni sa cijelom utakmicom. Znali smo da su dobro organizira momčad i da neće biti lako, ali eto, za prvu utakmicu smo svoje napravili i sigurno da smo zadovoljni sa rezultatom. Kakva ti se čini Omonija kao protivnik, možda usporedba sa Valurom iz prvog kola? Kvalitetna ekipa i to su pokazali prošle godine kad su izbacili Zvezdu koja je jako dobra ekipa, ali eto, možda najteži mogući protivnik kojeg smo dobili u ovoj fazi natjecanja, ali bili smo spremni, pripremili smo se za utakmicu i odradili smo sve kako smo zamislili i jako smo zadovoljni. Spremni smo, veselimo se svakoj utakmici. Omonija valjda neće mučiti ni sebe ni Dinamo utakmicom recimo u 17 sati. Po vrućini. UEFA itekako je pragmatičan i neće dozvoliti luksus, kažemo tako, da se nekome što dogodi samo zbog taktike domaći da se zezne gost ne naviknu na ciparske vrućine. Igrat će se vjerojatno, sigurni smo u stvari, u kasnim terminu, a isto tako sigurni smo da trener Krznar zna kako pripremiti ekipu za nepredviđene izazove. Mi jesmo bolja momčad, ali svaka jaka momčad protiv zatvorenog čvrstog bloka ima svojih izvjesnih problema. Znači, jedna disciplina i strpljivost tu je presudna, mi smo je imali. Moje mišljenje nije stav niči, nego moj osobni, da se previše potencira ta vrućina, da previše punimo igračima glavu sa tim. Biće vam teško i kada nekoga uvjeravate, onda se to zaista i dogodi. Mislim da ne treba spominjati tu vrućinu. U Zagrebu je praktički 33-34 stupnja, a tamo je 40, to su razlika od 4-5 stupnjeva, vlage imaju u Zagrebu, tako da ne bi tome pridavao nekakvu posebnu pažnju, kako njima, tako i nama. Jest da su oni malo adaptiraniji, ali ako idemo tom analogijom, Valur je sa 12 stupnjeva došao u Zagreb na 30, puno veća razlika, po tome su oni trebali ovdje izgubiti 10-0. Dinamo, dakle, s pravom očekuje pozitivu protiv Omonije u uzvratu. 2-0 je dobar rezultat, a ekipa je, čini nam se, polako izbalansirana. Ili je barem na putu. A kako izgleda Majer, pored takvog španjera, i Bogalj bi izgledao poput Mbappea. E, a da u Splitu dobiješ etiketu hajdučkog Mbappea, treba ti tek jedna utakmica, 2 gola Tobolu i to je to. Šalo na stranu, Hajduk je na otvaranju eurosezone pokazao da izgleda optimistično. Sigurno posljednjih 7-8 godina Hajduk nije imao ovako dobru ekipu. Kupovalo se i trošilo pod Marijanom, sve ne bi li se ikako preskočilo prokletstvo zvanog rano ispadanje iz Europe i kapitulacija u HNL-u u 10. mjesecu. Protiv Kazahstanaca Hajduk ima nakon prvog susreta 2 pogotka viška. Kako je izgledalo, Hajduk je za koplje i pol bolji od Tobola. I sve osim daljnje runde bila bi senzacija. Hajduk će vjerojatno u sljedećoj rundi na starog znanca slovačku Žilinu, koja je u prvom dvoboju na Cipru pobjedila Apolon 3-1. A sjećamo se, Žiline ne ponovilo se. Nogometaši Osijeka u prvoj su utakmici drugog predkola konferencijske lige na gostovanju kod Pogona igrali 0-0, što je rezultat opreznije igre momčadi Nenada Bjelice, koja se pokazala dobrom taktikom zbog načina koji igraju Poljaci. Riječ inače o treće plasiranom klubu iz prošle sezone, posebno inspiriranom na domaćem travnjaku. Utakmica je to bila kojoj osječki kibici nikako nisu bili zadovoljni na kraju, prije svega izgledom Bjeličinog sastava. Naravno, očekivanja su velika, pa koliko god Pogon bio respektabilan, kohorta će tražiti bolju izvedbu Osijeka. Kako god uzvrati za tjedan dana na stadionu Gradski vrt. Gledamo isključivo nas da budemo što bolji. Sigurno da je bila posebna priprema i šef je tamo radio i zna njihovi mentalitet i stil nogometa. Mislim da smo mi već pokazali i kroz HNL i kroz te neke utakmice da možemo ravnopravno igrati. Razmišljamo, kažemo, o sebi i o našim kvalitetama. Mislim da ako mi budemo na našoj razini koju smo većim dijelom pokazali i da će nas čeka jedna zanimljiva utakmica i vjerujemo svi u pozitivan ishod. Također, ukupni pobjednik dvoboja Osijeka i Pogona u trećem predkolu igrat će protiv boljeg u dvoboju CSKA i latvijske Lipaje. Vjerojatno, ipak CSKA. No vrlo zanimljivo bit će baš ove nedjelje. Veliki derbi HNL-a u Splitu. Bjelica dolazi sa trupama zdrave na Poljud, utakmica koja će uvelike dati odgovore koliko, što, kada i na kojoj razini.
Nogometaši Rijeke su u prvoj utakmici drugog predkola konferencijske lige kao gosti pobijedili maltešku Gđiru United 2-0. Strijelci za Rijeku bili su Bušnja i Ampem. Upravo ta Gđira osakatila Hajduk prije koju godinu, no Riječani su bili spremni, iako se upravo slavljen nad Hajdukom prije nekoliko sezona domaćin galvanizirao. No Rijeka, nešto kao i Dinamo, ipak u zadnjim sezonama ima iskustva s takvim utakmicama. Dva pogotka za pogled prema sljedećoj rundi i škotskom Hibernijanu. Gđira je jedna ekipa koja igra konstantno na rubu prekršaja, jako su agresivni i tako da možemo biti zadovoljni s rezultatom. Dosta smo se potrošili, ali kažem, smoćemo snage da nastavimo sa pobjedničkim nizom.